Ovog napuštenog mačića po imenu Ružni pronađen je kako luta ulicama i svaki put kada bi ga ljudi vidjeli, klonili bi se od njega jer je izgledao ružno i bolesno. Jedan čovjek se sažalio i podijelio je ljubav sa Ružnim prije nego što je umro u njegovom naručju. Svi u stambenom naselju su znali ko je Ružni. Ružni je volio 3 stvari na ovom svijetu: borbu, jedenje smeća i reći ćemo ljubav. Kombinacija ovih stvari u kombinaciji sa životom provedenim napolju utjecala je na Ružnoga. Imao je samo jedno oko, nedostajalo mu je juho na istoj strani. Čini se da mu je lijevo stopalo u jednom trenutku bilo jako slomljeno. Rep mu je odavno izgubljen, ostavljajući sitan koji bi se neprestano trzao i uvijao. Ružni je također bio pokriven ranama, prikrivajući sve tabasto krzno. Svaki put kada bi neko vidio Ružnog, dogodila bi se ista reakcija. To je jedna ružna maška. Svu su djecu upozorili da ga ne diraju. Odrasli su ga bacali kamenjem, otjerivali ga, špricali kada je pokušavao ući u njihove domove ili zatvarali šape na vrata kada nije htio otići. Ali Ružni je uvijek imao isti odgovor. Ako mu okrenete leđa, on bi stajao tamo, namakao se, dok ne biste odustali i prestali. Ako biste mu dobacivali stvari, on bi uvijao svoje vitko tijelo oko stopala u znak oproštaja. Kad god bi vidio djecu, trčao bi mahnito mjaučući i udario glavom u njihove ruke, moleći za njihovu ljubav. Ako ste ga pokupili, odmah bih počeo lizati vašu košulju ili uši, što god bi mogao naći. Jednoga dana Ružni je svoju ljubav podijelio sa susjednim Haskijem, ali on nije bio ljubazan i Ružni je bio teško ranjen. Iz svog stana čuo sam njegovu vrisku i pokušavao sam priskočiti u pomoć. Kada sam stigao do mjesta gdje je ležao, bilo je očito da je Ružnin tužni život bio skoro na kraju. Nosio sam ga kući, bojeći se da ga moj dodir užasno ne boli. Mogao sam čuti kako dahće i muči se, ali tada sam osjetio poznato vučenje, lizanje na uhu. Ružni, u tolikoj boli, patnji i očito umirućem, pokušavao mi je lizati uho. Privukao sam ga bliže sebi, a on mi je udario glavom u tlan, zatim okrenuo svoje jedno zlatno oko prema meni, a ja sam mogao čuti izraziti zvuk mukanja. U tom trenutku pomislio sam da je Ružni najljepše stvorenje s puno ljubavi koje sam ikada vidio. Iako je ga toliko boljelo, prekriven ranama, mačka s ožiljcima u bici tražila je samo jedno, malo naklonosti. Nijednom me nije pokušao ugristi, ogrebati ili pobjeći. Ružni me je samo pogledao, vjerujući mi da će mu ublažiti bol. Ružni mi je umro na rukama prije nego što sam ga uspio uvesti unutra, ali sjedio sam tamo i dugo ga držao. Ružni me je naučio više o davanju i suosjećanju nego što je to hiljade knjiga, predavanja ili specijalnih emisija ikada moglo učiniti, i na tom ću uvijek biti zahvalan. Izvana je imao ožiljke, ali ja iznutra, i bilo je vrijeme da krenem dalje i naučim voljeti, istinski i duboko. Mnogi ljudi žele biti bogatiji, uspješniji, svidjeti se, lijepi, ali za mene će uvijek pokušati biti ružni. Podijelite ovu priču sa svojom porodicom i prijateljima. Do narednog puta, sve najbolje.